Poštovani, evo vrijeme za novu sezonu naše već dugogodišnje emisije Crveni fićo, emisije posvećene aktivnostima braniteljske populacije i afirmaciji vrijednosti Domovinskog rata i nacionalnog identiteta. Stoga dobrodošli na početku prve emisije u novoj sezoni. 10. ožujka 1991. održano je veliko postrojavanje nenaoružanih odreda u Bogdanovcima nedaleko od Vukovara. Danas se to smatra danom kad je počela obrana Vukovara, Slavonije, a time i Hrvatske. Od 2014. 10. ožujka obilježava se kao dan hrvatskih branitelja Vukovara, a ovogodišnji program počeo je na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata. Postroje oko 2500 nenaoružanih branitelja u Bogdanovcima nedaleko Vukovara tog 10. ožujka 1991. danas se smatra neformalnim osnutkom 204. brigade Hrvatske vojske. Tomo Merčep, Blago Zadro i još par ljudi koji su bili organizatori toga okupljanja htjeli su samo vidjeti s kim raspolažu i što se raspolaže. Blago Zadro je već išao, po kućama su išli i znali su u koje kuće treba ući i popisivali su nas ljude, pitali su jel bi učestvovali, jel bi se pridružili. Niko tada nije govorio o otvorenom ratu, nego o stražama, o ovom. Ali razlika je velika, velika je razlika. Postrojili su se ljudi 10.3. u Bogdanovcima, nenaoružani. Ja kroz centar doktora Ivana Šretara, kojeg sam osnovao prije godinu i 4 mjeseca, imam dokumente koji su predani na DORH, gdje je kraj 90. godine podijeljeno oružje u Borovu selu, u Negoslavcima, u Trpinji, u Bršadinu, u Borovu naselju. Ima točno broj puške koje je zadužio. Tu je bila velika razlika. Ovdje su se ljudi okupili nenaoružani, goloruki, ovi su davnih dana bili naoružani i imali su planove da to naprave. Postoji dokumenti, na 200 stranica sam predao u DORH, baš što se tiče ovog područja, ne samo Vukovara, cijele istočne Slavonije, gdje su planirali i izvršili agresiju. Točno se vidi pod njihovim dokumentima i onaj koji god govori da su paravojne skupine, četničke, te sitne bande, da su one krivi za zločine ovi ljudi koji leže ovdje, je notorna laž. Kompletnu kontrolu na svakoj paravojnoj organizaciji, bila ona Šešeljova, Arkanova ili bilo čija, je imala zapovjed vrh JNA. Imam dokumente, predani su u DORH, očekujemo DORH-a da postupi po tome. Točno ima 21.11. zapovjed na A4 napisana gdje se sele dobrovoljačke jedinice na Osijek, na Osječko ratište. Prema tome, JNA je upravljala cijelim procesima, a JNA apsolutno nije odgovarala za počinjene ove zločine iz ove križove iza mojih leđa. Nitko iz vrha JNA nije odgovarao. To je bilo nezgodno vrijeme kad pogledamo zbog svega. Znači, jednostavno uvijek je moglo doći do nekakvih provokacija, do nekakvih nereda. Iz tih razloga je i odabrano da se to dogodi u Bogdanovcima. Hvala Bogu, prošlo je sve, nije bilo nikakvih problema. Svi znaju što je uslijedilo ni pola godine kasnije. Brutalan napad na grad, opsada i herojska obrana puna 3 mjeseca. Istih onih ljudi koji su se prvi put okupili u Bogdanovcima. Vidite, to je bilo prvo postrojavanje, ja bih rekao, 204. brigade bez ikakvog naoružanja i naravno da je to bio bitan dan i za obranu, jer se vidjelo otprilike koliko ljudi je spremno stati u obranu naše tadašnje općine. Uvijek je pomiješano i tuga i bol, puno tih ljudi nema, puno naših prijatelja nema, vidite i sami koliko grobova ovdje ima. Svakim danom se sve manje i manje. Evo i prije 2 dana mi je i Marijan Živković preminuo, prije 1 dana Iva Leutar. Znači, svakim danom nas je sve manje i manje i manje, ali eto, pokušavamo nekako se sjetiti tih ljudi, proslaviti taj dan, pokazati da nas još uvijek ima i što je najbitnije, pokazati i obiteljima i svima da ovi ljudi nisu zaboravljeni, jer ispadne na kraju, pitamo se često zašto su ljudi izginuli. Znači, zbog svega toga moramo se okupljati, moramo ponavljati, moramo govoriti jednostavno da bi mlađi naraštaji znali što je se događalo u to teško vrijeme.
Od zaborava ih čuva i Dan hrvatskih branitelja Vukovara, koji se od 2014. dogovorom braniteljskih udruga obilježava svakog 10. ožujka. Taj datum odabran je zbog postrojavanja u Bogdanovcima, ali i činjenice da na taj dan tijekom rata nije bilo poginulih. Vrlo važan dan za cijeli Vukovar, ali i za Republiku Hrvatsku, jer upravo su branitelji grada Vukovara za sve ostale branitelje širom Hrvatske najzaslužniji što danas imamo demokratsku i slobodnu državu, a naravno vukovarski branitelji da su posebno dragulj u toj kruni jer su bili tamo gdje je bilo najteže, gdje se najžešće borilo, najduže tuklo u najmoguće nepovoljnijim okolnostima i samim tim su najveći obol i teret te bitke prihvatili na sebe u najtežem vremenu. Ono što je poruka danas da se moramo nastaviti boriti za Hrvatsku, jer Hrvatska svakim danom gubi upravo ono za što smo se borili, odnosno prvenstveno hrvatski branitelji, ali danas i svi mi, a to je suverenitet koji svakim danom zapravo curi kroz prste hrvatskom narodu i svim hrvatskim građanima, i mislim da većina i živućih branitelja koji su danas bili sa nama, ali i ovih koji leže nažalost na ovom memorijalnom groblju oko nas, ne bi htjeli da tako lako gubimo ono za što su oni pali. Tako da, evo, to bi trebala biti nekakva poruka za hrvatsku budućnost, da svoju državu, svoje granice, svoje slobode, svoju sigurnost, da s tim ne bi trebali trgovati, nego bi trebali biti čvrsto u rukama hrvatskog naroda. Osim toga, kako, evo, i gledam i Čipe da je pojavio se, naravno, napustio nas je, nažalost, noćast Marijan Živković, drag prijatelj, naravno otac dva poginula hrvatska branitelja, i evo još jedan, nažalost i emotivno, ali u svakom drugom smislu velik gubitak i za Vukovar i za Hrvatsku, stoga iskrena sućut obitelji, i evo pozivam da doista Čika Marijanu odamo svi dužan pijetet i poštovanje. A to zajedništvo i danas u ovim danima kada svijet oko nas postaje sve nesigurniji, postaje nešto što je nasušna potreba hrvatskog čovjeka, hrvatskog društva. Tu zajednicu, tu želju i ljubav prema domovini ne smijemo zaboraviti. Obilježavanje Dana hrvatskih branitelja Vukovara započelo je polaganjem vijenaca na memorijalnom groblju, kojem je nazočio i predsjednik Republike, te izaslanici vlade i sabora. U nastavku naše emisije idemo vidjeti kako je prošlo obilježavanje 33. godišnjice osnutka ratne postrojbe specijalne jedinice policije ORAO Osijek, a čiji su pripadnici za vrijeme Domovinskog rata bili na svim bojištima. I među najhrabrijima ističu se najbolji od najboljih. U redovima rodova i postrojbe koje su branile mladu Hrvatsku svakako se kao najsnažnija karika ističu pripadnici policije. I puno prije nego se agresija rasplamsala, oni su vidjeli što se sprema i odredili služiti obrani buduće države. Taj treći mjesec 1991. ukazom tadašnjeg ministra unutarnjih poslova zapovjeđeno je da se u svim policijskim upravama osnuju specijalne jedinice policije. Tih godina znamo svi da je policija bila temelj stvaranja Hrvatske države. To je jedinstveni slučaj u povijesti da je policija stvarala državu. I između ostalih je i specijalna jedinica policije ORA u Osijek, koja je tih dana bila jedina oružana sila i prva ratna postrojba u Županiji Osječkoj. Ratna postrojba specijalne jedinice policije ORAO Osijek najelitnija je postrojba koju je ova policijska uprava imala, a čiji su pripadnici za vrijeme Domovinskog rata bili na svim bojištima i u svim bitnim akcijama koje su se vodile na terenu Hrvatske. Kad se ustabilila linija fronte u Osijeku, da su ti dečki išli kao i svi drugi specijalci po cijeloj Republici Hrvatskoj. Znači, učestvovali su apsolutno u svim operacijama i svim akcijama u Domovinskom ratu. Specijalna jedinica policije ORAO osnovana je 1991. a u trenutku osnutka imala je 160 aktivnih pripadnika, u koje se ubrajaju i izdvojeni vodovi u Đakovu, Našicama i Orahovici, istaknuto je ovom prigodom. Zapovjed za ustroj izdana je nakon 2.3. u biti, kad su bile događaji naroda, takozvani demonstracije pred domovima takozvane JNA, i u biti od toga trenutka je došlo do zapovjedi o ustrojstvu postrojbe. Prvi sastav specijalne jedinice policije Osijek, to je bili većinom ljudi iz prvog hrvatskog redarstvenika.
i onda su u biti ovi drugi koji su isto također imali, osjećali domoljublje prema državi Hrvatskoj, su pristupili dragovoljno u postrojbu. Iz redova Orlova, nažalost, poginulo je 19 njih. Mnogi su kasnije preminuli od posljedica rata, ali i bolesti izazvanih doživljenim stresovima. Znamo da je policija bila prva naoružana formacija koja je stala u obranu Republike Hrvatske, a među tom policijom naši specijalci su se posebno istakli po hrabrosti, po žrtvovnosti i bili su najspremniji. Znam da i u današnjoj postrojbi ima onih koji su sudjelovali u ovim akcijama u Domovinskom ratu. Svi oni mogu biti ponosni na sve one svoje prethodnike koji su bili članovi ove postrojbe, a u konačnici i današnjoj jedinici specijalne interventne policije isto tako dugujemo zahvalu za sigurnost, jer oni su elitna postrojba policije, odnosno elitna postrojba općenito. Dakle, kad govorimo o onim najsloženijim zadacima, najvećim izazovima, uvijek su tu oni na prvoj liniji najspremniji. Najveća vrijednost nakon Domovinskog rata je što isti ti ljudi koji su i danas u postrojbi i oni koji su u mirovini, svim svojim mladim kolegama koji su danas pripadnici te postrojbe ostavljaju zadaću i pravi su primjer onoga kako se voli domovina i kako u slučaju takvih ekstremnih situacija se staje na branik domovina. Naravno, zadaća tih ljudi i njihovih nasljednika traje i dalje, te danas obavljaju najsloženije mirnodopske zadaće. Ono što bi isto istaknuo, nakon rata, velika uloga specijalne policije, jer oni izlaze na sve najzahtjevnije zadaće. Sve što je postoji neka opasnost za redovnu policiju, to rješava naša specijalna policija. Došlo je do preustroja bivše, znači specijalne jedinice. Interventna i specijalna policija je spojena jedno, time smo dobili još jednu jaču udarnu snagu, znači da sve zadaće upravo interventna i specijalna pokrivaju. Oni su obučeni najmodernijom opremom, jer znate da su među njima, znači, ronioci, padobranci, snajperisti, svi rodovi koji postoje se nalaze u specijalnoj policiji, upravo zato da mogu odgovoriti na sve postavljene zadaće. Zadaće za koje se svi nadaju da će ih rješavati po najviše samo u simulacijama, a da stvarnih opasnosti i scenarija bude što manje. U Osijeku je predstavljena knjiga dragovoljca Domovinskog rata i umirovljenog generala Krešimira Ćosića Između prošlosti i budućnosti. Unutar korica ove knjige autor je objavio sjećanja, svjedočanstva i analize događanja iz rata, mnogih važnih bitaka od Vukovara do vojno-redarstvene operacije Oluja, u kojima je i sam sudjelovao. U ljeto 1991. godine, kad su združene snage srpskih jedinica bile spremne za udar na Hrvatsku, Krešimir Ćosić je donio životnu odluku. Ide u obranu domovine. Bez ikakvog dvoumljenja napustio je radno mjesto gosta istraživača sveučilišta u Michiganu, te se priključio zboru Narodne garde. Bio je izravni sudionik svih važnih bitaka od Vukovara do vojno-redarstvene operacije Oluja. 30 godina poslije svoja iskustva pretočio je na papir. Knjiga je prije svega niz autentičnih činjenica, događaja koji su argumentirani fotografijama. Znači, ne arhivi, ne interpretacije ili reinterpretacije arhiva, nego činjenice čovjeka na određenom mjestu, u određenom vrijeme, ja bih rekao u ključnim razdobljima stvaranja Hrvatske države. Između prošlosti i budućnosti naziv je Ćosićeve knjige u kojoj na gotovo 500 stranica analizira razvojni put Hrvatske države. Od početka Domovinskog rata, kao jedan od najbližih suradnika ratnog načelnika glavnog stožera Janka Bobetka i ratnog ministra gospodina Gojka Šuška, zajedno sa svim našim postrojbama imao sam prilike vidjeti sve faze tog jako neizvjesnog Domovinskog rata. Svi mi pričamo o Oluji, kako je došlo do Oluje, malo ljudi stvarno zna. Neću spominjati posebno, a preporučam da ljudi to pročitaju. 94. godine, kad smo bili u Washingtonu, 29.11. ministar Šušak i ja, čuli su se glasovi iz Ministarstva vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država, State Departmenta. Rat u Bosni i Hercegovini je završen. Bihać je pao, Srbi su pobijedili. U jednoj takvoj dramatičnoj, političkoj, sigurnosnoj situaciji Hrvatska vojska poduzima ključne korake kroz operaciju Zima 94. Ono što sam ja nazvao Bihaćka kriza 1, slična situacija se ponavlja u ljeto 95. Bihaćka kriza 2 i praktički stvoreni su svi uvjeti za ulazak u Kninu.
Nakon što je knjiga ranije predstavljena u nekoliko hrvatskih gradova, promociju je doživio i Osijek. I ovaj put prisustovali su mnogi uglednici. Važnost ovoga dijela koje je i znanstveno i publicističko, ali strateško, i u tome što on rasvjetljava vrlo lucidno one bitne trenutke od kojih je ovisila opstojnost i stvaranje Hrvatske države. On je strateg, autor strategije borbe, protuoklopne borbe protiv postrojbi JNA. Doktrina koju je on uveo u Hrvatsku vojsku je vrlo uspješno odgovorila na uništavanju neprijateljskih oklopa, tenkova, oklopnih transportera, topništva, i to je bila jedna od ključnih uloga da je oklopna sila JNA bila skršena. Posebno je skršena bila na ovom području, na Vukovaru, na Osijeku, Đakovu, Vinkovcima, dakle na Slavonskom ratištu, gdje su oklopi JNA doživjeli pravi potop. Njegova velika zasluga je što je on osnivač i Nacionalne akademije vojne sigurnosti, centra za studije određene iz vojne doktrine. Dakle, on je jedan od najzaslužnijih ljudi u stvaranju doktrine obrambenog rata koji je završio pobjedom. Bez obzira na njegov znanstveni obol kao redovitog profesora na FER-u, u znanosti i u svjetskoj znanosti je zapažen njegov rad na brojnim područjima koji se odnose na vođenje rata, psihologiju vođenja rata, i dao je vrlo snažan doprinos sveukupnoj hrvatskoj pobjedi. Vrlo je velika vrijednost ove knjige ako imamo u vidu da značajan broj činjenica, mi koji se bavimo poviješću, nije poznati nama povjesničarima, ali nije poznati širokoj javnosti. General si je kao sveučilišni profesor, ali tehničke struke, dao truda i napisao iznimno zanimljivu knjigu gdje je osvrt na određene ljude i događaje iz moderne hrvatske povijesti, naročito u onom razdoblju Domovinskog rata i stvaranja moderne hrvatske države. Dobre knjige nas uvijek povezuju s drugim knjigama, otvaraju na nove perspektive, povezuju s nekim drugim mudrim ljudima. Pa tako jedan mudar čovjek koji se zvao William Garvey je rekao: znanje je poznavanje prošlosti, zato nam je važna knjiga da znamo o našem Domovinskom ratu, što je bilo dobro, gdje smo griješili, što treba popraviti da ne upadnemo u pogreške. Prije svega, veliko mi je zadovoljstvo što danas možemo ugostiti autora ove knjige, generala Krešimira Ćosića. I evo, upravo ovdje u županijskoj palači, povijesnoj palači, u županijskoj vijećnici, poslušati što to promotori knjige i autori govore o samoj knjizi. Sama knjiga poznate tematike, jer upravo u ovoj vijećnici su se održavale promocije slične tematike, dakle naše bliže povijesti, misleći pri tom na Domovinski rat, i svi oni koje zanima tema Domovinskog rata iz jednog drugog kuta, dakle iz kuta generala Ćosića, mogu se pronaći, mogu nešto naučiti iz ovog dijela. Isto tako za sve one koji moram reći pozitivno promišljaju o budućnosti naše domovine, isto tako imaju što vidjeti u ovom dijelu. Ja moram napomenuti da Osječko-baranjska županija, evo, osim onog administrativnog i operativnog aparata, veliku pozornost daje promicanju kulture. Kao što sam već rekao, ovdje su se održale razne promocije, tribine, isto tako i znanstveni i stručni skupovi. U tom smjeru ćemo nastaviti i dalje. I evo, sva kulturna događanja, sve promocije ovakvih pisanih dijela su dobrodošle i Osječko-baranjska županija će stajati na raspolaganju. Podsjetio je Ćosić i ovom prilikom: u raspravama i razmišljanjima o našoj nedavnoj prošlosti ne smijemo zaboraviti niti na našu budućnost. Ono što je važno, malo ali kvalitetno, malo ali argumentirano, malo vjerodostojno. Što se tiče budućnosti, ja bih rekao, malo je ljudi koji imaju snagu, neću reći i znanje, i iskustvo nekakvog ozbiljnog svjetskog znanstvenika, ponavljam, ozbiljnog svjetskog znanstvenika, koji mogu pozivati i prozivati i samog sebe da vidimo što mi možemo uraditi, i to je drugi dio knjige. Ja ću vam reći otprilike ovako: ja sudjelujem trenutno
u jednom velikom evropskom projektu zajedno svojim suradnicima s fakulteta koji se odnosi na razvoj kokpita aviona šeste generacije koji će doći tek u naoružanje europske vojske za desetak godina. Prema tome, mladi Hrvati, posebno oni koji dolaze iz sveučilišne naše akademske zajednice, imaju prilike, s obzirom da smo članica Europske unije, s obzirom da smo članica NATO-a, čitav niz projekata, ali projekti stoje i otvoreni su samo onima najboljima. A mi te najbolje možemo i moramo stvarati. I to je jedan od motiva i razloga zbog kojih sam napisao ovu knjigu. Knjiga je ujedno i poziv svim mladima na njihovu odgovornost za modernu hrvatsku državu. Mi moramo prepoznati sve ono što smo napravili ovih 30 godina. Mislim da je to jedno impozantno djelo hrvatskog čovjeka i da je to poziv našim mladima da snagom, energijom, hrabrošću, mudrošću, mukotrpnim radom mogu činiti ovu državu i ovaj narod još snažniji i prosperitetniji. Knjigu je autor, kako je rekao, posvetio svima onima koji su stradali, borili se, branili i obranili hrvatsku državu. Hrvatski film visoke holivudske produkcije na kojem će se surađivati s Oskarovcima te ekipama iz Amerike i Velike Britanije bit će sniman ovoga proljeća na području Slavonije i Baranje. Film će se temeljiti na stvarnim događajima koje je tijekom 260 dana u logoru doživio tada 10-godišnji Marijan Gubina, ali i njegovim kasnijem odnosu prema toj osobnoj tragediji. Domaća javnost zna tešku priču utamničenog djeteta te kako je unatoč svemu doživljenom oprostio i postao poznati mirotvorac. U ovom mračnom svijetu koji treba velikane duha, budući film već je osuđen postati filmsko remek djelo. Neki od najgledanijih filmova odnose se na stvarne priče ljudi koji su drame svojih života preživjeli na začuđujuć način i drugima pokazali da je nemoguće moguće. Očito svijet koji je postao mračno mjesto treba i traži svijetle primjere. Ako je tako, onda i Hrvatska ima na strani dobra veliki doprinos za dati, pa je sve spremno da se na filmska platna prenese biografija čovjeka koji je kao dječak tijekom srpske agresije doživio nezamislive strahote, a na kojem projektu će se okupiti doslovce svijet elita. Moram ono istaknuti da svi u Hollywoodu koji su pročitali i roman i scenarij su oduševljeni i ono što je jedna bitna razlika da se sami javljaju gospodinu Sedlaru, ne moramo mi njih dodatno motivirati. Upravo je ispovijest Marijana Gubina, a još više njegov stav prema doživljenom, snažno dotakla spomenutog redatelja Jakova Sedlara. Odmah se odazvao projektnom timu i prihvatio biti redatelj filma, te aktivirao mnoga poznanstva u filmskoj industriji kako bi se snimio film po ovoj knjizi koju smatra najpotresnijim domovinskim zapisom. Mislim da je Marijan jedan vrlo hrabar čovjek, jedan čovjek koji je sve ono što je prošao, a prošao je užas, da je trebalo jako puno hrabrosti sajme da se to napiše. Ja sam radio dokumentarni film Ni oprostiti, ni zaboraviti, gdje su ljudi govorili iskaze svoje bivši logoraši. Meni je bilo to teško slušati, ali vidio sam koliko je užasno teško tim ljudima, tim osobama i muškarcima i ženama pričati o tome što su prošli u logorima. E sad, Marijan je dobar dio sudbine svoje obitelji ispričao u knjizi. I ja mislim da bolje knjige što se tiče ovog dijela, znači kako je se počelo, šta se događalo, a opet u jednom univerzalnom smislu da je nema kod nas. I to je bio razlog zašto smo odlučili na film. Da bi se dobro dočaralo iskustvo Marijana Gubine, bit će potrebno da se na setovima ožive mnoge teške scene, ali to neće biti problem za snažnu glumačku ekipu. Pa, mi smo apsolutno spremni napraviti ovu priču vrlo, vrlo autentično, bez ikakvih neke politure u plusu ili minusu, bit će to što je bilo. Međutim, bitan dio toga će biti na leđima glumaca, naravno, jer je zbog toga smo se odlučili na jednu ekipu koja je zaista sjajna u smislu kvalitete. U ovome času mogu vam kazati, potvrditi da će dvoje glumaca sigurno igrati. To su Armanda Sante, veliki holivudski glumac američki, i Hana Šigula, jedna od najvećih njemačkih glumica. Od hrvatskih glumaca igrat će sigurno Pere Ranović,
Konstantin Hag i Lujo Kunčević, a ovo drugo smo u pregovorima još sa nekolicinom zaista pravih svjetskih glumaca zvijezda koji će biti, nadam se, biti u filmu jedan drugi tjedan u Londonu i u New York, idem dogovarati ove stvari. A trebalo je dogovarati i poslovnu konstrukciju da bi se u projekt ovih razmjera uopće moglo zakoračiti. Tako je mjesecima ranije tim suradnika predvođen Draženom Majstrovićem međunarodno ispregovarao za hrvatske prilike prihvatljive troškove, te se okružio za hrvatske prilike filmskom elitom. U tom dijelu smo vrlo ponosni jer iskreno nismo ni sami očekivali da ćemo takvu blagonaklonost dobiti, tako jedan pozitivan feedback. Sa samim početkom, znači gdje je sam scenarij potpisao kao njegov koproducent Barry Morov, znači Oskarovac, mi imamo scenarij koji je znači napisan u Hollywoodu i to na najvišoj mogućoj razini. A ta činjenica plus knjiga koju su u hollywoodskom okruženju razni agenti, glumci, koproducentske kuće dobile na uvid i dali nevjerojatno pozitivan feedback, je rezultirala s time da doslovno mi nemamo problem sa interesom, znači vrhunskih glumaca za ovaj film. Snimanje filma 260 dana počet će u svibnju na lokacijama u Osijeku i Baranji, a postprodukciju preuzet će Amerikanci. Imamo 3-6 mjeseci koprodukcije, znači gdje se kompletni ti materijali rade u Hollywoodu i tamo će znači definitivno biti film završen. No samo projektni tim zna koliko je teško u domaćim prilikama snimiti ovakav film s budžetom od oko 2,3 milijuna eura. Zato računaju i na podršku vlasti. Potiče mirotvorstvo i pokazuje da se treba, bez obzira na sve nedaće, nastaviti dalje hrabro, evo, kao što je on to učinio, i u svakom slučaju grad Osijek to podržava. Uvjeren sam da će ovaj film djelovati edukativno, ali isto tako i mirotvorno na buduće generacije. Kako bi se osiguralo financiranje projekta, pokrenuta je i crowdfunding kampanja putem koje pozivaju tvrtke i pojedince da uplatama podrže izradu filma s porukom ljubavi i nade, koji će postati ostavština ne samo našem narodu, nego i zemaljskoj civilizaciji. Poštovani, toliko u ovom izdanju emisije Crvenih Vičo. Vama hvala što ste bili s nama, a mi idemo u potragu za novim temama iz domene braniteljske populacije. Doviđenja.